Karelija, selo Salmi, crkve Nikole. Velika i vrlo prostrana crkva. Visoki unutarnji volumeni zgrade, ali ovdje nema sustava grijanja. Općenito, tijekom gradnje nisu napravljene peći. U kutu se nalazi čudna struktura. U zid od opeke uklesan je širok kanal. Ovdje je postavljena metalna peć. Iz zida su izvaljene cigle. Na vrhu je probušena rupa za izlazak dima. Dimna rupa je jasno vidljiva izvana. Očito ovaj način grijanja arhitekt nije zamislio. Vidi se da su cigle lomljene za izradu dimnjaka. Ali na ciglama nema crne čađe i čađe. Ovdje je vjerojatno bila ta umetnuta limena cijev. Zašto su cigle izbijene ovdje? Napravili smo horizontalnu nišu. Da, shvatio sam. Ovdje je bio izmjenjivač topline. Za grijanje prostrane crkve. Zahtijeva veliki radijator. Ovdje je instaliran metalni izmjenjivač topline. U zidu je izdubljena horizontalna niša za radijator. Kakvu su glupost napravili? Koliko je cigala razbijeno? Uništili su kvalitetan zid. Probili su rupu prema van. Na pogrešnom mjestu za dimnjak. Ovdje se sastaje nekoliko uglova krova. Teško je napraviti pouzdan krov na takvom mjestu. Stoga sam cijev morao voditi vodoravno preko potkrovlja. I odnesite ga na mjesto gdje krov ima jedan nagib. Ljudi podižu veliku javnu zgradu u hladnoj klimatskoj zoni. Ali ne planiraju sustave grijanja. Ni arhitekt, ni naručitelji, ni graditelji, ni lokalni stanovnici, nitko nije pogodio da zgradu treba grijati zimi. Napravili su visoki zvonik. Sagradili su veliku kupolu. Ali zaboravili su na peći i sustav grijanja. Nakon izgradnje objekta shvatili su i počeli razbijati zidove. Za izradu peći za grijanje. Je li to moguće u hladnim sjevernim zemljama? Gdje je potrebno grijati sobu 6 mjeseci? Pa naravno da nije. Što je onda razlog izostanka planiranog grijanja? Kada je ova crkva građena, peći nisu bile potrebne. Jer je bilo toplo. Tamo je bila drugačija klima, blaža, bez hladnoće oštre zime. Crkva bez planiranog grijanja i dimnjak koji je kasnije razbijen. Ovo je odličan dokaz klimatskih promjena u nedavnoj prošlosti.